I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Evo, nalazim se u Kopru u Sloveniji. Danas je nedjelja, jutro, sad sam se probudio, malo sam se sredio, skuvao sam kafu i razmišljam šta da radim, da li da idem na plažu da se kupam ili da radim nešto ovdje na kamionu, što imam neke stvari da sredim. Odlučio sam, idem ipak na plažu, pošto vidite, lep je dan, sunčano je, ima nešto malo vetra, ali to ne smeta i dalje je jako toplo. Tako da ću da pripremim stvari i idem malo da se kupam. Ništa, idem da pripremim stvari koje mi trebaju za plažu. Znači, treba mi ranac. Evo, imam ovdje i kupači. To ćemo poneti. Šorc da se obuče, majca, peškir, to ne sam da zaboravim, to mi treba, i krema, i naravno načaj. Eto ga, spreman sam. Evo ga, ljudi, spakovao sam se, popio sam kafu, idem da nađem samo papuče ovdje sa druge strane i idem polako prema plaži. Treba da imamo ovdje papuče, da. Evo ga. Provjerimo samo kamion. Zakočano. Vidite kako je jako sunce. Ništa, idem polako, imamo 800 metara do plaže po Google mapi, tako da idem polako, malo ću vam snimiti. Ovdje izlazi iz parkinga i gdje se ide kroz grad, gdje je otprilike plaža, mada je to lako da se nađe, ali eto, čisto da vidite. Evo, ljudi, dok sam išao prema izlazu, naišao sam na jedan autovoz koji vozi neki novi model BMW-a koji se zove iX. To je vjerovatno na struju. Pogledajte kakav je, nema ni brave, nema ništa. Vidite zadnji kraj kako izgleda. iX, ja ga vidim prvi put, nisam ga viđao na putu. Evo, sad prolazim ovdje pred ovog autovoza. Pogledajte, vozi 1, 2, 3, 4, 5 komada. Ovo je kao neki džip, ali baš čudan, prvi put ga vidim. Pogledajte kako izgleda. BMW iX. Ali evo, ovdje mu je ovaj, vjerojatno je tu za punjenje. Što mislim da je na struju. Vidimo. Nema uspuh. Znači, elektrika. Evo, vidite kakvi su. iX. Ništa, idem prema izlazu tu. Našao sam neko društvo, neke kolege isto idu na plažu. Smo rekli da se nađemo kod kapije. Ćemo ići zajedno. Eto, vidite kako se to namesti. Ja sam krenuo i vidim jednog kolegu isto da ide sa rancem i sa stvarima. Ko kolega na plažu, kaže on da, rekao, ajmo onda zajedno. Lepše je u društvu nego sam. Evo ga, kolega je napred. Vidite, ovo je izlaz iz parkinga. I imamo nekih 800 metara otprilike do plaže. Tako da malo ću vam snimiti uz put da vidite kako izgleda i tamo samu plažu. Evo ga, ljudi, pošto sam našao neko društvo, neke kolege koji su isto sa mnom krenuli sa terminala na plažu. Evo, ja sam došao sad posebno da vam snimim. Evo vam je ulazak na plažu u Kopru. Evo, vidite, ovdje je plaža, ovdje imate jedan deo među drvećem gdje je hlad. Ovdje imaju neki toaleti. Sad ću vam malo snimiti samu plažu, vidite kako izgleda, nije to ništa pretjerano uređeno. Pošto je ovdje desno odmah luka. Evo, sad ćete vidjeti, evo vidite, ovdje je odmah luka. Znači, tu kamioni utovaraju, stovaraju, a ovdje je plaža. E sad, ovdje desno su vam tuševi, kabine neke za preslačenje. Plaža, vidite, sva u kamenu, ali je koliko toliko uređena. Vidite, ovdje je travnati deo. I ovaj deo sa hladovinom.
Eto ljudi, to vam je plaža u Kopru, evo vidite. Mala je plaža, ali je sređena. Imaju tuševi. Ovdje imaju 2-3 kafića gdje možete da popijete piće. To je to. Idemo da isprobamo. Hajde ulazi, šta gledaš? Hajde ulazi. Ajmo skok! Samo plivaj! Idem jedan skok, brate, kako da uradim se kamo. Čekaj da vidim. Nemoj, ovako će. Ajde!